Ishod beogradskih izbora u gustoj je magli. Kao siguran tas na vagi u postizbornim kalkulacijama jedino se nazire lista Mi glas iz naroda, doktora Branimira Nestorovića, čiji je nosilac za Beograd bio Aleksandar Jerković. I dok Nestorović poručuje, moram da razočaram predsednika, mi nećemo ni sa kim, ostaje pitanje da li će formiranje vlasti u prestonici zavisiti upravo od njih. Nisam siguran da je sve u rukama Branimira Nestorovića, zato što je sve u rukama tih 6 odbornika. Branimir Nestorović nije vlasnik 6 mandata koji su pripali njegovoj listi. Po ovim izjavama koje daje profesor Nestorović, ne deluje da je on spreman da ulazi u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Naravno, treba ih uzeti sa zadrškom, ali to ne znači da od ovih 6 odbornika ne postoji 2 ili 3 spremnih da ipak pređu na tu stranu i da obezbede većinu SNS-u i SPS-u. Ako se bude išlo na ponavljanje beogradskih izbora, to će biti ili politička odluka, ja bih rekao, Vučića i Šapića, ili u slučaju da zaista Nestorović i svih ovih 6 odbornika ne podrži vlast SNS-a i SPS-a, onda možda se ide na izbore zato što nemaju većinu. I naravno, ako svi odbornici ovih drugih opozicionih lista, tu je POKS, setimo se, jedna osoba je odmah nakon izbora prošle godine preletela iz POKS-a u vladajuću većinu, tako da i tu postoji prostor da se eventualno namaknu ta 2 mandata. Za koaliciju Srbija protiv nasilja mogućnost saradnje sa listom Mi glas iz naroda za sada nije tema. Ja čestitam i doktoru Nestoroviću i svima ostalima iz opozicije koji su napravili rezultate, ali prosto sada razgovarati o bilo kakvim kombinatorikama u momentu kad smo svesni toga da je bila neverovatna krađa, to bi bilo praktično prihvatanje i legalizacija te brutalne krađe. Ovako su Nestorovića sinoć komentarisali i levi i desni i oni koji još vladaju. Ne bih sebi dao za pravo da govorim koja je vlast, koja je opozicija. Vidjeli smo izjavu gospodina Nestorovića da oni neće ići u koaliciju ni sa kim, šta će se tu dešavati, zaista ne znam. Taj modus da igrate tu srednju igru kao neću ni sa kim, a u stvari da aktuelnoj vlasti produžite mandat još na 8 meseci ili već koliko će biti, to je ravno izdaji tih glasača. Tako da nemojte, pustite te prve izjave. Neće biti verovatno formiranje beogradske vlasti bez Branimira Nestorovića. Podsjetit ću vas čoveka s kojim su se najviše sprdali proteklih par godina, koga su ismevali upravo ta Srbija protiv nasilja. Ne bi me čudilo da se sada on iz Đilasove liste sete kako on možda i nije tako loš pedijatar, možda je bio u pravu što se tiče korone. Šapić kaže, njihova vrata su otvorena za razgovore. Mi smo pokušali da kontaktiramo Inestorovića i druge članove njihove liste. Jedini koji se odazvao bio je Aleksandar Jerković, ali je i on na kraju odustao od odluke da govori za među nama. Marko Novičić, Televizija Nova.